Dobro vam večer, dragi gledatelji, i dobrodošli u Zapadnu stranu. U večerašnjoj emisiji govorimo o ponovnom otvaranju Teatra Naranča i premijerama koje nas očekuju u iduća dva tjedna. Ja bih rekao zapravo za početak napokon. Napokon i jedva smo dočekali. Čini se kao da je prošlo godinu dana od kad smo zadnji put igrali predstavu i čak evo ovaj tjedan kad smo se vratili sa probama na sceni i u prostoru, sve nekako izgleda drugačije, sve nekako izgleda kao da smo zaboravili kako je to izgledalo prije cijele ove situacije u kojoj smo bili u izolaciji i u nekakvom obliku karantene. Ali eto, napokon je to sad gotovo, napokon se polako vraćamo onome što nas najviše veseli, a to je biti kreativni i imati mogućnost izraziti svoju kreativnost na sceni, za publiku i ugostiti ljude koji će, nadam se, odazvati se u velikom broju i doći nakon dugo vremena pogledati neku predstavu. Prva predstava je hashtag Ostanimo odgovorni. Koliko vas je korona i cijela ova situacija potakla na ovu predstavu? Pa mi smo zapravo tu predstavu htjeli raditi i prije cijele situacije sa koronom, ne, šalu na stranu. Cijela ta ideja oko predstave je nastala onog trenutka kad je krenulo popuštanje mjera. Iako smo već na samom početku cijele situacije razmišljali kako bi bilo dobro napraviti neku tematsku predstavu, jer smo pretpostavljali da će situacija ići ovako nekako, i prema najavama je to bilo za očekivat, da će biti nekakvo razdoblje u kojem ćemo morati živjeti u suživotu sa virusom i sa tom mogućnošću da se ponovo vrati situacija. E sad, kako vjerujem da nismo jedini koji ne bi htjeli ponovo proživljavati ova dva mjeseca, mislim da je iznimno važno da svi ostanemo odgovorni i da svoje ponašanje u životu, u svakodnevnom, prilagodimo toj situaciji i da smanjimo mogućnost povratka virusa i povratka nekakvog žarišta jakog što više. Pa smo eto mi odlučili da mi možemo dati svoj doprinos na način da pokušamo kroz neku predstavu osvijestiti kod onih najmlađih. Pokazalo se već nekoliko puta vrlo uspješno sa predstavama koje su edukativnog karaktera, jer djeca najbolje upijaju na taj način. Nekako nemaju osjećaj da uče, a sve zapamte. I to je uvijek dobro kod djece i njima je to uvijek zanimljivo. Tako da, eto, nadam se da će ova predstava ispuniti svoj cilj, da će djeca neke stvari zapamtiti, da će im biti jasnije možda i nakon predstave zašto neke stvari bi trebalo raditi u idućem razdoblju na određeni način, a da će pritom uživati i da će pritom se dobro zabaviti na predstavi. Tjedan nakon, nedjelja 7.6. u 19 sati opet na terasi u Cirkolu zajednice Talijana, druga predstava, premijera koja je održana u Poreću na Zlatnom zubu, ovog puta dolazi u Pulu Tri sestre. A da, to mi je negdje najviše bilo žao meni osobno kad je cijela situacija krenula, zato što mi smo taman imali spremnu premijeru koja se odigrala u Poreću, već tada u jednim vrlo čudnim okolnostima, jer sjećam se točno tog dana, ujutro je bila rasprodana dvorana, do navečer se publika jako, jako razrijedila, a mislim, ako se ne varam, da smo mi čak bili zadnja predstava koja je igrala na festivalu, jer već sljedeća je otkazana zbog cijele situacije. Tako da mi smo negdje svoju premijeru održali baš onako u zadnji tren i bilo je vidljivo da će situacija otići u jednom nepovoljnom smjeru i nažalost nismo mogli održati premijeru u Puli. Posebno mi je žao zato što su to članovi našeg dramskog studija koji su kroz cijeli period od ljeta do tu se pripremali za taj projekt. To je svojevrsna prezentacija te dramske skupine. Njihova je dramaturgija, njihova je ideja za predstavu, one su smislile sve. Ja sam bio mentor koji ih je kroz to vodio, usmjeravao, davao neke smjernice, ali u principu to je njihova predstava. A onda pretpostavljam da je njima posebno bilo žao što nisu mogli imati premijeru pred svojom publikom, pred svojim ljudima koji su već bili rezervirali karte za premijeru, bili spremni doći. Tako da eto, napokon sada i to ponovo, napokon će sada i one moći to odigrati u Puli i napokon će pulska publika moći vidjeti tu predstavu. Koje su mjere koje se mora kazalište pridržavati da bi se predstave mogle održavati?
Pa mjere su više manje na svim mjestima vrlo slične. Kod nas ono što je možda različito u odnosu na neka mjesta, zapravo i nije toliko, je ta udaljenost sjedala od metar i po do dva. Preporuka je metar i po, tako da mi smo se odlučili igrati predstave na otvorenom gdje je još sigurnije. A srećom imamo mogućnost, zato što ovdje u zajednici Talijana postoji lijepa terasa, koja taman u večernjim satima je vrlo ugodna za publiku, i dopustili su nam da tu održimo predstave. Terasa je dovoljno velika da bez obzira na udaljenost ipak stane dovoljan broj ljudi, što je isto po meni iznimno važno, i ljepše gledati predstavu kad je više publike nego kad ima 20 ili 30 ljudi u gledalištu. I naravno, bilo bi poželjno da svi oni koji se odluče doći prije dolaska izmjere temperaturu, pa ukoliko je prisutna povišena tjelesna temperatura, onda da ne dođu na predstavu. Postavljanje dezinficijensa i osiguravanje, dakle, sredstva za dezinfekciju za publiku kada dođe, na prodaj ulaznica otprilike one iste mjere koje susrećete svaki dan na kioscima, u trgovinama. Tako da nije ništa ekstra, nije ništa drastično različito, osim što, evo, recimo, mi prije predstave bi bilo dobro da nosimo maskicu, srećom dok igramo ne moramo, ali je preporučljivo da prije i poslije i kad god nismo na sceni i dok nismo u bliskom kontaktu, nosimo maskicu. Zapravo mislim da će puno neobičnije biti nama na sceni nego publici, jer u ovoj varijanti sjedenja već smo se nekako navikli, jer i u kafićima i u trgovinama svi pazimo na distancu međusobno, tako da mislim da to ne treba posebno naglašavati ni kod prodaje karata, ni kod stajanja u redu. Već su se ljudi nekako na to naviknuli, pa sami stanu malo dalje. Ali naravno, i to je jedna od mjera koje se treba pridržavati, a bit će na našim Facebook stranicama cijeli popis onih stvari koje bi bilo dobro da ljudi osvijeste. Tako da svako prije dolaska na predstavu slobodno pogleda, vidi informacije, bit će naravno istaknute i po dolasku, tako da o svemu će naši gledatelji biti na vrijeme informirani. A kažem, nama je možda to neobično zato što moramo paziti sad i kad igramo predstavu, posebno sad ovu koju postavljamo u ovim uvjetima. Iako razmišljamo o tome, čekaj, nemojmo preblizu ako ne moramo, jer nije zabrana, ali je preporuka da nismo preblizu. E sad, nekad je nezgodno igrati scenu između majke i kćeri, a da ipak nema nekog fizičkog kontakta, jer onda je malo čudno. Ali eto, stvarno trudimo se pridržavati svih tih propisanih prijedloga i mjera i prilikom postavljanja predstave i prilikom igranja također, tako da vjerujem da će sve biti u redu. Inače, Teatar Naranča po ljeti nema predstavu za pulsku publiku, uvijek negdje drugdje gostujete, ali šta će biti ove godine obzirom na cijelu situaciju? Da li se nešto promijenilo? Pa vjerojatno će se promijeniti. Još uvijek nismo u mogućnosti 100% tvrditi, vidjet ćemo malo kako ide situacija, ali s obzirom na to da je jako puno programa ljetnih upitno, otkazano, mi inače tokom ljeta nemamo običaj igrati predstave zato što mislimo da po ljeti već ima dovoljan broj sadržaja, sva su događanja inače kod nas nekako koncentrirana ljeti. Međutim, ovoga ljeta ćemo možda održavati neku vrstu redovitog programa, možda to neće biti svakog vikenda, možda će biti svakog drugog, a ako bude interes publike, onda možda i dva puta tjedno, vidjet ćemo, ovisi koliko bude publika koja je zainteresirana za neki sadržaj i kolika bude potražnja za sadržaj. Do totalnog otvaranja Dječjeg kreativnog centra, bivšeg pionirskog doma, ima još jedno par mjeseci. Znači li to da i dalje nastavlja ova lijepa suradnja sa Čirkolom, zajednicom Talijana? Je, srećom, zajednica Talijana je spremna ugostiti nas do trenutka povratka u zgradu. To se sad promijenilo posebno zbog ovih okolnosti gdje će možda i programa biti i tokom ljeta, a mi se vraćamo otprilike krajem ljeta, iako evo vidim u zadnje vrijeme prema najavama da bismo se mogli vratiti i ranije,
što je svakako pohvalno za jedan projekt, jer najčešće uvijek znamo da se priča kasnije će se otvoriti. Međutim, evo, ovdje postoji mogućnost da bude ranije, bez obzira na cijelu situaciju sa koronavirusom, tako da vjerujem da Puljani koji su prošli po Radićevoj ulici da su mogli primijetiti da izvana već to izgleda puno, puno drugačije, posebno evo, sad ove dane kad se maknula skela, sad se to još i bolje vidi. Mi kao korisnici jedva čekamo vratiti se unutra, sad ide ona faza uređenja, tako da eto, puno toga je još pred nama, jedno, pretpostavljam, dugo ljeto, vrlo radno ljeto kao i uvijek, ali to je dobro nakon ovih 2 mjeseca u kojima smo se, nadam se, svi zaželjeli nekakvog kulturnog sadržaja, osim online. I za kraj mislim da je još jednom važno napomenuti da stvarno izražavamo veliku zahvalu posebno zajednici Talijana koja nas je u ovom vremenu do sada i koja će nas do povratka u zgradu i dalje ugostiti. Bilo nam je jako lijepo ovdje, ništa nam nije nedostajalo, vjerujem da je naša publika bila zadovoljna i nadam se da ćemo i dalje surađivati sa njima, iako nismo bili ovdje, iako nećemo biti možda ovdje fizički stacionirani, ali rado ćemo se odazvati svakoj akciji i svakoj suradnji sa njima. Od Katije Rabar smo doznali više informacija o predstavi hashtag Ostanimo odgovorni, čija nas premijera očekuje u nedjelju 31. svibnja u 19 sati na terasi Čirkola. Na prvom mjestu edukativna predstava koja zapravo približava djeci u ovo doba, ovo razdoblje kada se svi smo malo nesigurni šta točno treba, šta ne treba, kakve su te mjere, gdje se mjere, kako prilagođava, jer ipak postoje određene za svaku ustanovu, za svaki prostor postoje određene mjere, ali ipak malo približiti, a time približiti i higijenu. Ovo je recimo izvrsna prilika, već dugo razmišljamo o nekoj predstavi edukativnoj što se tiče higijene. Ovo je super prilika jer ovo je možda sada pojačano, ali zapravo ono što mi ovdje želimo educirati djecu da je to ona normalna, redovna higijena. Kroz tu predstavu naučit će pravilno prati ruke, na koji način, koliko dugo, kojim sve putevima i smjerovima, kao što imate, ne znam, kod zubića, operi ovako pa ovako, tako i sa rukama, da se kiše i kašlje, u lakat, a ne u dlan, recimo, da se uvijek koristi maramica, da se ta maramica prethodno baci na to predviđeno mjesto i slično. Kako ste došli do ideje? Pretpostavljam da je koronavirus bio neki okidač, ali kako se zapravo, možda ne čak do ideje, nego kako ste došli do toga što ćete djecu naučiti? Pa prvo smo mi razmišljali kako će sve to ići. Znači sad kad se otvore kazališta, kako će to izgledati? Kako ćemo se i mi morati odrasli ponašati u nekim ustanovama? Tako smo zaključili da vjerojatno ni djeca ne znaju, vjerojatno i to velika promjena ili šok može biti za djecu kad se vrate u vrtić sa puno manje djece, barem na početku, sa možda drugačijim igračkama, kako znamo da se dosta igračka uklonilo iz vrtića, sad nema više toliko druženja među grupama, znači neće možda imati sve one iste aktivnosti, pa smo i mi htjeli reći, ok, ajmo im probati kroz predstavu, to je super način, kroz pjesmu, kroz edukaciju, kroz zabavu, objasniti kako će to sad izgledati i da je to sve ok, da smo svi zajedno u tome i da će oni zapravo svojim ponašanjem naučiti doprinijeti, ajmo to reći, situaciji i biti odgovorni. Da čujemo koju to priču pratimo u ovoj predstavi. Znači, pratimo priču doktorice Keti koja pokušava za posao kako radi od kuće, jer takva su vremena. Znači, priča je smještena neposredno tjedan pred otvaranje vrtića i dijete doktorice Keti je naravno kod kuće, kao i doktorica Keti, koja pokušava raditi. Pokušava snimiti video kako napraviti dezinficijens za ruke, ali u tome joj pomaže ili odmaže, ne znam sad koji bi termin upotrijebila, njena kćer. E sada, što one rade, na koji način one pokazuju kako što raditi, na koji simpatičan način, koliko nam možete otkriti do premijere, ste to u priču stavili? Pa neke stvari doslovno, poput pranja ruku, da, praćemo ruke, ok, nećemo ući u kupatilo, ali da, praćemo ruke, imamo vodu, imamo sapun, sve što nam treba, savjete doktorice Keti za pravilno pranje ruku. Tako će možda više za ove odrasle, ali kroz predstavu će se moći naučiti napraviti vlastiti dezinficijens, što isto nije loše kao sada varijanta kada jesu oni preskupi, možda negdje i nedostupni, zašto ne napraviti vlastiti dezinficijens kod kuće s vlastitim mirisom koji želite. Također će naučiti, zapravo kroz primjere.
sve mogu reći kroz primjere, sve će to dijete odradit, probat, pa tako pretpostavljamo da će djeca to vidjet i prenijet kod kuće. Recimo imamo jedan zanimljiv pokus, neću previše otkrivat, ali imamo jedan zanimljiv pokus koji se možda neće toliko dobro recimo vidjet ili shvatit iz publike, ali nekako savjetujemo da ga svi oni probaju kod kuće sa svojim roditeljima da vide, jer ipak djeca, svi mi i odrasli, ali pogotovo djeca uče iz primjera konkretnije i puno bolje tako pamte nego da samo im neko kaže na što je tako i... Da doznamo gdje ste otkrili sve te primjere koje možete pokazati, lagane eksperimente. Neke stvari smo znali, ali kao i uvijek kada vadimo neke savjete i preporuke, naravno to radimo od stručnjaka, kao što vjerujemo da smo mi stručni za glumu i za to područje, tako vjerujemo da neko bolje zna od nas o mjerama, pa su to epidemiolozi i stručnjaci, tako smo na stranicama zavoda našli, na stranicama Crvenog križa, UNICEF-a, znači kako razgovarati s djecom o tim temama, koje su to teme kojim treba približiti, koja pravila, što je bitno, jer u nekim stvarima možda nam nije sada ključno te maskice za djecu, ali je ključno recimo pravilno pranje ruku. Da li su do sada bile neke reakcije neko ko je pogledao predstavu? Ili nije još niko? Pa za sad predstavu skrivamo. Ne, šalim se, nije još predstavu, mislim da se Beta nađe tu, usput malo dođe za vidjeti kako to izgleda, pa se nasmije tu i tamo, međusobno se i mi smijemo. Nisu još bile reakcije, nadam se da će biti dobre kao i svakoga puta i vjerujem da će biti jer je to neki naš princip, neka naša čarolija sa ono, točnom dozom humora, točnom dozom edukacije, songova, zabave. Znači i u ovoj priči imamo pjesmu? Naravno, bez pjesme nigdje. Naravno, opet imamo one, mislim, catchy songove. Catchy songove koji su edukativni. Mišljenja sam da, recimo, uz pjesmu se uvijek bolje nauči. To je ono, ponovimo gradivo. Jer pjesma ti na kraju ostane u uhu, neće niko pamti točan tekst. Ponekad i mi pogriješimo tekstom, kako sam to točno rekla, ali pjesma ti ostane. Uvijek ti je ono, topla voda, topla voda. I tako mi ostane. Znači, topla voda je u džiru. Topla voda, to nam treba. I sa puna povrh svega, ali više o tome na premijeri. Imali smo priliku biti na jednoj od proba za predstavu hashtag Ostanimo odgovorni i snimiti pjesmu iz predstave koju nam je Katja upravo predstavila. Dobro opet, ručice svoje ti, to je važno i to treba znati. Operi ih te, meni to i snažno, operi ih dobro, to je vrlo važno. Topla voda, topla voda, to nam treba. I sapuna, povrh stavit treba. Topla voda, to mi treba. I sapuna, povrh sve da stavit treba. Dlanove dobro, na sapunajti. Moje srce puti, treba to ja. Gore dolje, gore dolje, gore dolje među prste. Gore dolje među prste, peri ruke čvrste. Dobro pazi da tom vodom prođeš ti svoje ruke. Milimetar svaki peri ruke svoje. Više puta nadam da virus ne dođe na tvoj plan. Topla voda, topla voda, to nam treba. Jer nas virus neumorno treba. Topla voda, topla voda, za ruke male. Jer sa virusom nema šale. Čuvajmo sebe i sve ljude oko nas, da spasma neke peri ruke po nas. U predstavi hashtag Ostanimo odgovorni, kćer doktorice Keti, malu Doru, glumi Matilde Vukosavljević. Shvatili smo od Keti, doktorice tvoje mame, da ona pokušava raditi, a ti zapravo smetaš ili pomažeš? Pa, nijedno ni drugo u biti. Mislim, njoj smeta, ali meni je dosadno, ja bi se igrala, nisam u vrtiću, ne družim se i onda, mama, pomozi. Evo da doznamo od tebe kako je tebi bilo raditi na ovoj predstavi. A meni je bilo super, jer sam opet igrala malo dijete, pa se mogu glupirati, mogu smišljati svoje i tako. Mislim, to mi je najdraže, jer imam puno ideja, nekad neke prođu, nekad sam malo previše djetinjasta, ali eto. Ti si sada maturantica, pa bih možda voljela doznati od tebe isto kakav je taj život maturanata trenutno, kako živite? Pa evo, bez nekog laganja, ništa ne radimo. Online nastava kao da se i ne odvija. Mislim, naravno uvijek ima profesora kojima je stalo i koji se trude, ali otprilike svi zadaju više posla, a
puno manje vremena provedemo dok to radimo, ajmo reći, jer stvarno nitko ne prati tu nastavu online, a strah nas je za maturu. Mislim, sve se odvija kako bi trebalo, a sve je bilo drugačije i onda tako malo se brinemo. Matura će se održati redovito, ono redovno kako je trebala biti, ali što to zapravo za vas znači, kako se pripremate za to? Pa neki nisu još to shvatili ozbiljno, na primjer ja nisam još krenula, ali mislim da imam dosta vremena. Ipak prvi je hrvatski 8.6., to je za 20-ak dana, tako da mislim da svi ako se sad uhvate da će stići, da ne bi trebalo biti problema, osim naravno tih nekih stvari koje stvarno nismo mogli naučiti ove godine, kojima su bitni za, na primjer, matematiku i fiziku, jer svi 4 razreda ulazi u A razinu matematike, a nekima treba, tako da oni će se baš morati potruditi. Pretpostavljam da je ovog viška slobodnog vremena od škole pomoglo da se možeš više fokusirati i usredotočiti na stvari u Naranči. Pa sada kad smo krenuli opet, da, prije sam u prazno ležala doma, razmišljala, gledala serije, pogledala previše naslova, ali da, sad kad smo krenuli sa probama i svime time, da, puno mi pomaže što imam slobodno vrijeme, jer sad imam pripreme za prijemni i onda se sama pripremam, pa onda ne moram si oduzimati od probe da bi se mogla pripremati i onda si tako posložim. Pripreme za prijemni, o čemu je točno riječ? Pa nadam se da ću uspjeti upisati glumu. Planiram ići na akademiju, pa se onda bavim tako, pripremam monologe, pjesme. Kako funkcionira prijemni na jednoj akademiji glumačkoj u ovom tvom slučaju? Pa ja se sad ne znam kako funkcionira, to ću tek otkriti. Ja se nadam dobro i zabavno i nadam se ne previše stresno. A tjedan nakon hashtag ostanimo odgovorni, točnije 7. lipnja u 19 sati na terasi zajednice Talijana, bit će pulska premijera predstave Tri sestre. Imat ćemo premijeru prvi put u Puli, nakon dugo vremena, nadam se da se sjećamo, iako se predstava ne može tako lako zaboraviti, ali ćemo se posvetiti više tome, imat ćemo probe, tako da možemo opet biti ufurani u to. Evo da doznamo, obzirom, govorili smo o predstavi kad je premijera bila na Zlatnom zubu u Poreču, pa da vidimo kako je tada bilo i onda pauza. Tada je bilo, meni je iskreno bilo baš lijepo igrati tamo, jer publika jako lijepo reagirala stvarno i baš je bilo i zabavno igrati i bilo je onako šteta što je već gotovo, a sad nakon nekog vremena ćemo vidjeti da li, mislim, sigurna sam da ćemo mi to, da će to dobro ispasti, ali malo nas brine to što nismo 2-3 mjeseca stali na scenu i što nismo radili na sebi. Tako da ćemo morati u ovom kratkom vremenu to sve nadoknaditi. O čemu je riječ u predstavi, da podsjetimo sebe, ali naše gledatelje? Znači, riječ je o tri sestrama koje su ostale samo kod kuće, prepuštene starijoj sestri i ona, njoj se ne da čuvati mlađe sestre i mlađe sestre nju gnjave da se igraju ovo ono. I na početku starija to sve odbija, tu igru, ali na kraju nekako prihvati to sve i bude i zabavno. Predstava je nastala kako? Pa, nastala je u dramskom studiju. Mi smo prije predlagali neke svoje priče i tako. I onda je Lucija Pajca, je ona prezentirala tu neku svoju priču i mi smo to malo nadogradili i onda je to nastala baš predstava. Znači, možemo reći da iz improvizacije došlo do toga da ste napravile svoju predstavu. Tako je, mi smo da iz improvizacije, pa se onda malo pisao tekst, pa se nadodavalo i tako sve, ali da, improvizacija. Vanjsko oko je bio voditelj vaše dramske, Michael Mikolić. Tako je, i Michael Mikolić je sve to vodio i sve to da ide lijepo svojim tokom i cijelu priču zaokružio. Kako je bilo raditi na toj predstavi, obzirom da je malo drugačije i da ste sve vi autorice predstave? Pa bilo je zabavno, zato jer smo baš mi mogli stvarati priču i toj predstavi i pjevamo. Nema sad pusti play pa će neko pjevat. Nego to sve uživo i to je na početku barem meni bio onako stres. Ali ok, na kraju sam se u to upustila i
nekako drugim tokom je išlo nego inače. Ove godine si se našla po prvi puta i u funkciji dramskog pedagoga. Vodila si dramsku. Kako je to bilo? Zanimljivo. Pa na početku sam se, me bilo strah iskreno, kako ću ja sad voditi dramsku, kao pa da li ja znam puno o tome i to. Ali okej, okay, i onda sad ja radim sa djecom od 5. do 8. razreda i onda stvaramo neke pričice i tako i snalazim se. Kako su vježbe prilagođene za njih? Kako se to radi? Pa mi se uvijek razgibamo govorni aparat i tijelo da se malo probude i onda neke su malo više, nisu toliko zahtjevne, ali opet idemo mali mrvicu korak više nego što oni mogu da napreduju. Teatar Naranča prati preporuke Hrvatskog zavoda za javno zdravstvo, te je broj gledatelja limitiran. Stoga svoju ulaznicu je potrebno rezervirati na broj telefona 095-52-22-505, na mail teatar.naranca@gmail.com ili putem Facebooka. Dragi gledatelji, stigli smo na kraj večerašnje Zapadne strane. Hvala vam što ste bili u našem društvu. Želimo vam ugodan ostatak večeri uz program TV Nove.